kad se rade slojevi, na neki način se nasip armira i još se radi i mlazno injektiranje da se poboljša temeljno tlo. Tako da je vrlo specifično i nešto što se baš i nije radilo drugdje, a sve zbog potresnih sila koje su se dogodile i specifičnosti ovoga područja. Super, sad ćete to objasniti. Ste strojeva sad na Gradarić? 16. Na ovome? Na ovdje imam 16. Plus tamo na Brezu. Eto, tako da i značajna je mehanizacija dopremljena, pa vidite i sami da je tamo. Ali evo, recite i sami na nešto, je li tako? Ono je sada, ono je početni dio, svugdje ste se zaklinili, je li tako, onih metar i pol se ušlo još u temeljno tlo. Sada u nekim budućim situacijama potres će biti stabilniji, ojačan i tako. I radimo posebno za specifične uvjete ovdje Petrinje gdje su nam se godili rasjedne linije. A isto tako smo vidjeli na pojedinim dionicama se još stavlja i mlazno injektiranje, tako da bi se još i dubini, to je tamo, da bi se još dodatno poboljšala nosivost, stabilnost temeljno. Nakon razornih potresa u prosincu 2020. godine imali smo teško oštećenja na 15 vodnih građevina na području Sisačko-moslavačke županije. Na tri lokacije u Petrinji također smo imali teško oštećenje. U tijeku su sanacije nasipa, desnoobalnog nasipa uz rijeku Kupu na području Krnice te na području Bresta. U ponedjeljak kreće sanacija lijevoobalnog nasipa rijeke Petrinjčice. Evo, imamo iznimno sušno vrijeme koje generalno pravi probleme na mnogim područjima, od poljoprivrede, plovidbe, a evo ovdje suša u svakom slučaju pogoduje dinamici i kvaliteti izvođenja radova. Znači ovdje je suša naš saveznik, odnosno sušnije vrijeme, jer uglavnom se radi o zemljanim radovima, gdje zapravo nasipe stradale potresom, gdje smo imali brojne rasjedne pukotine, gdje smo imali slijeganje nasipa, gdje su oni na pojedinim mjestima postali i niži, moramo ih od temelja ponovo nadograditi, što ovdje evo i činimo.